Knjigu sam počeo pisati u kasno proljeće 20. znači nakon korone, kad je počeo ponovno se igrati nogomet, nažalost, bez gledatelja, kad su dogodile brojne izmjene propisa koje inače bi trebalo dugo vremena, svaki nekoliko godina, a ovo je bilo u roku od nekoliko tjedana, govorim recimo povećanje broja zamjena na 5, o završnici Lige prvaka u Final Fouru umjesto polufinale finale, nedovršena prvenstva, prilagodba na sve utakmice bez gledatelja i sve ono što ostalo bi. Znate, pa sam se zapitao, to je sve doneseno u skladu sa određenim procedurama od nadležnih tijela nogometne organizacije. Znači, u takvim izvanrednim okolnostima, u tako kratkim rokovima, ali se poštivao postupak, što znači da postoji iznimno snažna organizirana nogometna struktura koja je ipak prilagođena čak i takvim iznenadnim događajima. Onda sam zapitao kako je to počelo i kako se to izgrađivalo, da sam to znači kada je ona je nulta godina, ona Big Bang, kad je se nešto stvorilo, zapravo bila 1863. Ne radi osnivanja Engleskog nogometnog saveza, nego zato što su tada govorili o primjeni jedinstvenih nogometnih pravila.